Draga braćo i sestre, često smo u napasti ostati ravnodušni prema tuđoj patnji, te ne nalazimo dovoljno žara i motiva za molitvu ako nismo direktno pogođeni nevoljom. Autor knjige Proročko zagovaranje Cyril John donosi nam iskustvo kada se u jednom gradu okupila molitvena zajednica kako bi molila za dijete koje je oteto. S obzirom na to da nitko nije osobno poznavao ni dijete ni roditelje, molitva je bila mlaka i brzo se primicala kraju. Sve dok jedan od molitelja nije imao živu sliku situacije u kojoj je oteto njegovo dijete. Shvatio je što mu Gospodin poručuje i na koji način želi probuditi suosjećanje u njegovom srcu kako bi molio sa žarom. Kako kaže sveta Hildegarda iz Bingena, naučiteljica crkve, molitva koja prođe kroz srce bit će uslišana. Potaknuta njegovim žarom, cijela je zajednica tu noć vapila za to dijete, te je ono na nevjerojatan način spašeno. U kolektivnoj memoriji našeg hrvatskog naroda još su uvijek svježe slike ratnih razaranja i ubijanja nevinih. Prisjetimo se patnje našeg naroda i probudimo suosjećanje i ljubav prema našoj braći iz Ukrajine. Uđimo u žarku zagovornu molitvu kako bi se zaustavio rat, jer Sveto pismo nam kaže: mnogo može žarka molitva pravednikova. Uključimo se za vrijeme korizme u inicijativu zagovorne mreže katoličke karizmatske obnove u Duhu Svetom i molimo zajedno krunicu. Sjetimo se poruke Gospe iz Fatime kako krunica sjedinjena sa žrtvom ima moć zaustaviti ratove. Molimo za trijumf srca Marije.